Nakon novog modela Espace, Renault Talisman, još je jedan dokaz dojmljivog povratka tvrtke Renault u svijet pružanja preciznih, tehnološki naprednih i ekskluzivnih usluga. Ova je nova limuzina karizmatična i dinamična, upadljivog i elegantnog dizajna. Sa snažnom osobnošću i sposobnošću moćnog zavođenja. Renault Talisman preuzima svjetla iz srednje i visoke klase opreme i opremljen je dnevnim svjetlima na bazi LED tehnologije Light Emitting Diode u obliku slova C. Ista takva elegantna i upadljiva svjetla nalazi se i strag. Renault Talisman ugađa vozaču i putnicima pružajući im svjetlu, ugodnu i prostranu unutrašnjost. Renault Talisman opremljen je multimedijalnim sustavom AirLink 2 sa svim postavkama vozila i multimedijalnim funkcijama na jednom mjestu. Sustav Multisense vam omogućuje odabir načina vožnje od komfort do sport. Tu su i brojni sustavi za pomoć u vožnji za vašu sigurnost, kako biste bili informirani i kako bi vam pomogli. Renault Talisman preuzeo je sva znanja i vještine tvrtke Renault po pitanju pasivne sigurnosti i nadamo se da će biti nagrađen s 5 zvjezdica na Euro NCAP u 2015. Za Renault Talisman u ponudi su motori visokih performansi, među najboljima u pogledu potrošnje goriva i emisija CO2. U ponudi su tri dizel motora Energy DCi snage 81, 96 i 118 kW. U kombinaciji s ručnim ili automatskim EDC mjenjačima sa 6 brzina. Dva benzinska motora Energy TCE snage 110 i 147 kW. Dolaze u kombinaciji s automatskim EDC mjenjačem sa 7 brzina. Ovisno o verziji, sustav upravljanja na sva četiri kotača 4Control jamči spretnost, pokretljivost i sigurnost. Taj se sustav kombinira s navođenim ovjesom, što jamči optimalnu razinu udobnosti i držanja ceste. Renault Talisman bit će dostupan s 4 razine opreme i u različitim verzijama, ovisno o državi. Dostupne su brojne elegantne boje, uključujući sivo-bijelu s kojim je model prvi put plasiran na tržište.